Evo, danas nam se u Požegi odvija festival kulena i vina. Ovo je svojevrsna novina u turističkoj ponudi grada Požege, budući da je ovo manifestacija koja objedinjuje dvije tradicionalne manifestacije, to je Požeška kulenijada i Ivanjski krijes. Ova manifestacija je specifična zbog toga što se ove godine po prvi puta u Požegi održala prva revija crnih vina Slavonije i Hrvatskog podunavlja, na koju smo posebno ponosni i u čijoj se organizaciji, odnosno na čijoj se organizaciji zahvaljujemo našem Požeškom veleučilištu. Također, 42. Požeška kulenijada, posebna manifestacija za sve nas, budući da se radi o najstarijoj kulenijadi u Hrvatskoj, a koja je ove godine okupila gotovo 60 proizvođača kulena iz cijele Slavonije. Danas smo popodne započeli program u 17 sati, ovdje na Trgu Svetoga Trojstva imali smo nastupe naša plesnih škola, radionica i studija koji djeluju na području grada Požege. Zatim smo evo imali nastupi naše popularne Cecilije koje još uvijek je na pozornici, degustirali su naši sugrađani sve dobivene kulena, odnosno sve pristigle uzorke kulena, tako da smo učili našim sugrađanima da probaju evo ovo zbog čega smo svi danas ovdje. A sada nas u nastavku večer i očekuje paljenje ivanjskoga krijesa kojim ćemo simbolično obilježiti dolazak ljeta, a time i bogatog programa koje je turistička zajednica grada Požege ove godine za sve sugrađane pripremila. Srdačno vas pozdravljam i želim dobrodošlicu u naš prekrasan barokni grad, grad kulture, grad tradicije, grad u kojem već gotovo 3 stoljeća se očuvala tradicija paljenja ivanjskog krijesa, grad koji, čuli smo, njeguje i eno gastronomsku ponudu našega kraja, podiže zapravo kvalitetu turističke ponude u Požeško-slavonskoj županiji, što dokazuje i ova hvale vrijedna manifestacija koja se održava u istinu dugi niz godina, ali i najstarija kulenijada u Slavoniji, a možda i u Hrvatskoj. Turizam je važan segment, naravno, našega gospodarskog razvoja. Trudimo se svi zajedno sudjelovati i ostvarivati određene korake u tome. To činite i svi vi danas sudionici ove manifestacije koji ste došli, uveličali ovu manifestaciju, naravno na čelu sa turističkom zajednicom i gradom Požegom. Svima lijep provod u Požegi, vjerujem da kiše neće biti i da će u dugo u noć, o najkraću noć u godini, potrajati zabava ovdje na Trgu Svetog Trojstva. Dobro došli i uživajte večeras.